Nema nikakove sumnje da nastanak burze u Zagrebu ne može se promatrati da izvan okvira nastajanja burzi u Europi, pa čak i u svijetu. Da korijeni se vuku još od antičkih vremena, pa preko hanzeatskih vremena. Zatim imamo prvu burzu koja je nastajala u Amsterdamu, a onda je to našlo odraza već kod nas 1781. godine, kada je prva burza osnovana u Rijeci, da bi prometovala sa šećerom, koji je bio jedina roba koja je proizvođena u Rijeci i koja je onda bila glavna roba za područje čitave Habsburške monarhije, pa čak i Turskog carstva. Na primjer, poznato je da je prekrasna dvorana u Rijeci sva ukrašena sa lijepim slikama koje su služile trgovcima koji su prometovali šećerom da se bolje osjećaju, a isto to je onda Luka Sorkočević prenuo u Dubrovačku Rijeku, pa tamo isto imamo jednu takovu dvoranu gdje su se obavljali ti poslovi kao podružnica riječka za područje Turske carevine. Međutim, nakon toga dolazi krajem 18. stoljeća, sve države nacionalne imaju svoje burze. Na primjer, imate jednu od najstarijih burzi, to je Londonska burza 1560. godine, zatim u Parizu 1563. godine, s tim da je krajem 18. stoljeća postojalo već jasno da se te burze moraju modernizirati i Napoleon donosi Code de commerce, to je zakon o trgovini na temelju kojega se počela 1809. godine graditi Pariška burza koja je bila dovršena 1828. godine. Sa promjenom društvenog sistema u polovici 19. stoljeća nastaje burza u Beču, zatim 1868. godine nastaje Budimpešta u Mađarskoj, zbog toga što je bilo potrebno da se cirkuliraju i određuju i usmjeravaju strane devize, zatim promet standardiziranom robom i uglavnom da se trgovci na principu uzoraka lakše bave trgovinom. Da to je dakako našlo odraza i u našim krajevima, da i to oko 1900. postaje ovdje veliki problem da se isto tako organizira prometovanje tim robama i devizama u samom Zagrebu. Razdoblje bana Kujuna Hedrevarija pokazalo je da Hrvatska, koja je držana u neke vrsti kolonijalnom statusu, ne može više dalje tako postojati. 1903. godine počelo se sve mijenjati, a počelo se sve mijenjati i pod utjecajem trgovaca koji su ovdje živjeli, i koji su već Zagreb odabrali za jedno privredno središte. 1900. godine osnovan je trgovački dom u Zagrebu, 1904. udruženje trgovaca i to u Narodnoj kavani na današnjem Jelačićevom trgu. 1907. godine osnovana je i sekcija za robu i vrednote unutar trgovačkog doma. Dakle, ona se nekad i naziva burza, ali u pravilu kada gledate dokumente onda vidite da je imala taj naziv sekcija za promet robom i vrednotama. Međutim, sadržaj burze i te sekcije je potpuno isti. Ta sekcija je bila vrlo značajna jer je ona omogućila ubrzavanje prometa robom i Đuro Deželić, koji je 1906. godine bio umirovljen, kaže da je ta ustanova vrlo značajna za hrvatski narod i da ne razumije zašto državnici nisu došli na otvaranje te sekcije kao niti nijedan predstavnik gradskog poglavarstva. Međutim, sekcija je poslovala. 1913. godine ona preseljava u Europski dom, današnji u Jurišićevo 1.
i tu djeluje sve do 1927. godine. Da burza nije djelovala kontinuirano. Prvi svjetski rat 1914. godine dakako onemogućio je njezino djelovanje radi toga jer su sve monopolizirane robe, pa i žito, meso i tako dalje, išlo je preko državnih sekcija koje su onda sa tom robom prometovale u korist ratne privrede i ono što je zapravo država smatrala da je potrebno. Međutim, kad je došlo do popuštanja stroge ratne privrede nakon smrti Franje Josipa početkom 1917. 1918. godine u veljači za vrijeme bana Antuna Mihajlovića sastalo se je 4.1. društvo trgovaca i oni su odlučili obnoviti rad te sekcije sada pod imenom burze. Ta burza djeluje i krajem 1918. godine kada je postojala takozvana država Slovenaca, Hrvata i Srba. Dakle, u onih 45 dana te kratkotrajne države. I za njezino djelovanje osobito se je zalagao dr. Đuro Šurmin, sveučilišni profesor, inače povjerenik za trgovinu, obrt i industriju u tom Narodnom vijeću. On organizira sastanak 4. prosinca 1918. godine na kojem je izabrano burzovno vijeće i na kojem je on zamislio da se usvoje pravila, smatrajući da će ona država koja je već bila stvorena ujedinjenjem 1.12. shvatiti važnost Zagreba i važnost ove burze u Zagrebu da omogući da ta država prebrodi one poratne krize i da se što prije uključi u gospodarski sustav Europe. Burza, dakle, je bila već krajem 1918. opet obnovljena. 1919. godine proradila su oba njezina odjela, jedan za devize, a drugi za robu i postala je doista privlačno središte koja je omogućila novoj toj jugoslavenskoj državi koja se zvala Kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca da izađe iz one velike krize poslije rata. Međutim, iako je ta burza imala pravila, iako je Šurmin smatrao da će Beograd prihvatiti činjenicu da u državi postoje dva središta, jedno političko, to je Beograd, a drugo Zagreb kao privredno središte, to se nije desilo i Beograd je nastojao svom silom da također preseli središte iz Zagreba u Beograd i to ovo koje se odnosilo na privredu. Do 1923. godine to je bio jedan usporeni proces, s tim da je regent potvrdio uredbom da postoji Zagrebačka burza za robu i vrednote, kako se ona tada počela zvati, i kako je zapravo onda kasnije i taj datum ostao u privrednoj publicistici da je Zagrebačka burza osnovana 1919. godine, inače kao što vidimo ona je osnovana 1907. godine, imajući svoje uspone i padove. Da, međutim, vrlo je zanimljivo kako je Beograd pomalo preuzeo sve poslove Zagrebačke burze za robu i vrednote. Naime, do zamjene krune u dinare u omjeru 4:1, da zagrebački privrednici nisu bili oštećeni jer su oni bili vrlo spretni trgovci koji su se dobro uklopili u novčani sustav Europe pa i na švicarsku cirišku berzu. Međutim, kada je došao za ministra financija dr. Milan Stojadinović u Beogradu, tada je on izvršio jedan težak pritisak na Zagrebačku burzu, oduzevši joj poslovanje devizama, oduzevši joj pravo da ona naručuje direktno robu, masovnu robu, standardiziranu robu i drugim riječima privredno središte se počelo preseljavati u Beograd.
Da, ali ima tu sad još nešto. 1921. godine, u doba kad je Zagrebačka burza bila jedina koja je imala tu moć da trguje sa Europom, donešena je odluka da se mora izgraditi posebna palača za Zagrebačku burzu, a to je već bilo donešeno i u onom sastanku 4. prosinca 1918. godine na prijedlog Đurmina da Zagrebačka burza treba dobiti svoju palaču. Da, izrađeni su nacrti 1921. godine i 1927. godine naporima i sredstvima trgovaca Hrvatske i Slavonije izgrađena je ova velebna zgrada palača Zagrebačke burze koja je bila u mramoru sa elementima najmodernije gradnje koja je tada postojala u Europi. Dakako, bilo je to rađeno sa određenim ciljem. Naime, bilo je planirano da se izgradi adekvatna palača i na drugoj strani ulice, ali ona je građena tek 10 godina kasnije i to su trebala biti vrata prema istočnom dijelu Zagreba koji je trebao biti privredno i gospodarsko središte Zagreba, to jest cijela privreda i moderni Zagreb se je trebao širiti prema jugoistoku, što danas, kao što znamo, doista se je i dogodilo. Da ova palača koja je bila otvorena, da omogućila je zagrebačkim i hrvatskim privrednicima da oni ostanu jedan značajan faktor u gospodarstvu Hrvatske. Velika svjetska kriza nije se odrazila u našim krajevima 29. godine. Odrazila se politička kriza, ali gospodarska kriza započela je tek u jesen 1931. godine kada je došlo do sloma prve hrvatske štedionice. Tada su na čelo svih novčanih ustanova, pa i na čelo Zagrebačke burze postavljeni komesari. Da, to je bio Radomir Zec, zatim Dušan Plavšić, i ljudi koji su onda djelovali po direktivi koja je dolazila iz Beograda. Međutim, burza je održala svoje poslovanje u jednom smanjenom obimu, dakako nemajući pravo da trguje sa devizama, ali je ona pomogla izvlačenju iz krize, jer ovdje su radili činovnici koji su dobro znali njemački i koji su zapravo pomogli izvlačenju cijele Jugoslavije iz krize 1934. godine, kada je sklopljen trgovački ugovor sa Njemačkom i kada je Treći rajh počeo kupovati sve tržne viškove koje Jugoslavija mogla proizvesti. Poslovi su morali ići preko Zagrebačke burze koja je imala centralni položaj i u odnosu prema Bosni i Hercegovini i njenim rudnim bogatstvima i prema žitu i prema stoci, i to je zapravo omogućilo da Zagreb nije osjetio tako tu krizu, da se je izvukao do 1932. godine na građevinarskim poslovima, a poslije toga na ovom pojačanom izvozu koji se nije mogao odvijati mimo i bez Zagreba. To je bilo tako i za vrijeme Banovine Hrvatske. Mijenjaju se predsjednici Zagrebačke burze, to su sve ugledni privrednici koji su nerijetko postajali i ministri u beogradskoj vladi, koji su dobro surađivali sa Beogradom, ali od toga je imala koristi i hrvatska privreda, za koju ne možemo reći da je bila slomljena u međuratnom razdoblju. Nju je više slomio Drugi svjetski rat, kada je došlo do ratne privrede i kada je ona postajala doista samo produžena ruka Trećeg rajha, gdje je na bazi kliringa sva vrijedna roba odlazila u Treći rajh, a oni su to procjenjivali po vrlo niskim cijenama, cijeneći svoju robu, tehničku, jeftinu robu, radioaparata i drugo vrlo skupo, pa je Hrvatska uvijek bila u negativnoj bilanci u odnosu na Treći rajh i Hitlerovu Njemačku. Prema tome uvijek smo bili zapravo dužni. 1945. godine, dakako da je došlo do jednog posvemašnjeg zaustavljanja poslovanja svih banaka.
Burza je našla se prva na udaru, premda je ona imala svojih problema i u međuratnom razdoblju, tako na primjer u ovoj zgradi prizemlje već počelo iznajmljivati, dolazile su druge ustanove jer burza nije mogla pokriti čitavu zgradu sa svojim službenicima, jer ipak je glavni davalac zahtjeva bio Beograd. A za vrijeme NDH-zije ona radi, kažemo, kao produžena ruka Trećega rajha i 1945. godine njezino djelovanje je zaustavljeno. Ona je proglašena špekulantskom ustanovom, da i njezina arhiva, nažalost, je u potpunosti uništena, tako da mi danas ne možemo provesti rekonstrukciju njezinog djelovanja sa brojčanim podacima, jer kao što znamo u privrednim poduzećima nikad se ovakve bilanse nisu baš javno objavljivale, naročito ne podaci burze, gdje je bilo mnogo tajnih poslova i mnogo onoga što zapravo javnost nije trebala znati. Prema tome, raspolažemo samo sa fragmentima. Ja, na primjer, znam da je 1943. godine u poslovi za Treći rajh nosili su 6 milijardi kuna tadašnjih, a sa Rimom oko 711 milijuna. Dakle, radilo se o ogromnoj svoti koja je prolazila kroz račune Zagrebačke burze, distribuirajući se onda prema pojedinim privrednicima. 1945. godine zgrada, kao što znamo, dobila je drugu namjenu i tu je bio kraj te burze, s tim da treba reći da još uvijek postoji biblioteka Trgovačko-obrtničke komore, ali ona zatvorena u sveučilišnoj biblioteci, u sanducima u podrumu i nikada nisu oni te sanduke otkrili, a tamo bi se mogli naći materijali koji su važni za pisanje povijesti gospodarskih i osobito financijskih i trgovačkih ustanova Hrvatske. Ne znam zašto, ali ta arhiva je ostala zatvorena i predana je 1946. godine zajedno sa kompletnom bibliotekom tamo. Ali to se govori o Trgovačko-obrtničkoj komori, a ne u burzi. Materijali Zagrebačke burze su gotovo potpuno nestali.